Turing se dakle moli. Dosi. Pavle, našto me nagoniš i što to činiš? Čuri se, nevoljo. Ne suprostavi se istini poznate. Nisam li ti, dakle, 3 puta govorio da sam ih ovakvim kolcem 11? Dakle, 12! Mili. Još maš. Vjeruješ li, dakle, sad, nevjerni Tom? U Boga je sve moguće. A kad ti se stisne, onda je, dakle, u Boga sve moguće, a? Zaklinji! Odmah se, dakle, vidi da nemaš iskustva sa vukodlacima. Treba ga najprije pustiti da se dobro izmori. Dođe, dakle, vrijeme i nastade čas. Tebe, dakle, dušo nečista, u vukodlaka prometnuta. Tebe, dakle, zaklinjem, proklinjem, smucujem, rasturam, raspinjem i u ništa obraćam. Istoga ti zapovjedam, švrstopovac. Istoga ti zapovjedam da napustiš kuću sluge Božjega Kikaša i da se skoturena što vrljaš kala njezina. Zašepi da te gadal ne zapahim. Amo sad brzo. Pa je već u zemlji. Tako, tako, dobro ga prikuj. Gotovo je rad, patreni. Znaš koji jeste, vesno sveće ime tvoje. Dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja. Pa i ne smrdi. Kaka je to ovo hodla kako ne smrdi? Zaista, dakle, ne smrdi. Kako to može biti? Gdje je gadalina? Biće to nova škiljna smicalica, dom Pava. Odriješite mješinu. Eš, sroljani. Ja ću. Nije druge moj kapelane. Morat ćemo u zagvozd da ga, dakle, u grobu proburazimo. Jer bo u grobu umjesto sebe vukodlak ne može ništa drugo podmetnuti. A do 3. pjevaca mora u grob sići, ma kud ga đavli nosili.